Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav! Pratite još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. Upaljene svijeće u spomen na Vukovar. Kaštelanima predstavljen film Plavi kaputić. Obilježena 630. obljetnica početka gradnje Kaštelskog ćurca. Centar za rehabilitaciju Mir otvorio vrata humanitarne izložbe. Predstavnici grada Kaštela dostojanstveno i primjereno odali su počast svima onima koji su sudjelovali u obrani Vukovara, grada simbola hrvatske slobode. Predstavnici grada Kaštela i ove su godine zapalili svijeće kod spomenika u Vukovarskoj ulici u Kaštel Starome, u spomen na Vukovar, uoči obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Okupljeni su se pomolili u sjećanje na sve one žrtve toga grada, sve žrtve Škabrnje, svih hrvatskih branitelja, svih nestalih, svih onih koji su dali život za našu domovinu prije 31 godinu. Svijeće su upaljene i u Kaštelskom ćurcu, u ulici Vukovarskih heroja, i to nakon mise održane u crkvi Svetog Jurija Mučenika. Udruga Sina Pradidova i grad Kaštela organizirali su promociju dokumentarnog filma Jakova Sedlara, Plavi kaputić. U sklopu promocije predstavljena je knjiga Ane Batarello, 100 lica, jedno sjećanje. U organizaciji Dobrovoljno-braniteljske udruge Stina Pradidova i grada Kaštela u dvorcu Vituri povodom Dana sjećanja na žrtvu Vukovara održana je promocija dokumentarnog filma Jakova Sedlara Plavi kaputić i promocija knjige autorice Ane Batarello 100 lica, jedno sjećanje. Autorica Batarello nam je ispričala kako je došlo do suradnje. Pa evo ovako, knjiga 100 lica, jedno sjećanje je nastala tokom jedne noći čiste komunikacije Jakova i mene na godišnjem odmoru gdje smo bili obiteljskom. Jakov je prepoznao talent moje fotografije i zatražio od mene da li bi bila voljna napraviti knjigu i zabilježiti hrvatske logoraše kako izgledaju sada i da priložimo fotografije kako su izgledale 91. i 92. Ja sam na to pristala, ne znajući uopće čime se susrećem. Rekla sam da, no međutim kad smo došli u Vukovar ja sam shvatila da sam ja tu dosta izgubljena, ali da ja praktički nisam ni prošla rat, ni doživjela rat, da sam ja jedno dijete koje je rođeno u Splitu, odraslo u Zagrebu, u dobroj situiranoj obitelji, bivša mis Hrvatske, bivši fotomodel Hrvatske koja je živjela na sceni svjetlosti i putovala svijetom. I kada sam došla tamo, shvatila sam da u biti u životu nije sve bijelo, da postoji crna mračna strana. Proces dokumentiranja je bio iscrpan, a cijelo iskustvo prožeto tugom i teškim sjećanjima. Jer te fotografije nisu klasične fotografije, njihove fotografije nisu fotografije koje su za osobnu iskaznicu ili za putovnicu. Snima je sa svih 100 ljudi, ja sam trebala voditi razgovore u suradnji s Jakovom ženom Almirom Osmanović. Mi smo komunicirali jako dugo s njima, sve dok nismo dobili taj touch emocije. Dosta ljudi nam je odustalo, jako puno ljudi se pita zašto samo broj 100 od tolike količine ljudi. Pa broj 100 zato što većina ljudi je dosta razočarana time što ih se ne spominje, što se to u jednu ruku zaboravilo, niko više nikome ne vjeruje, dosta je svađa i svega. Dolaskom kod njih doma, ja sam kao neka djevojčica, curica 33 godine za njih curica, pokušavala otvoriti neku Pandorinu kutiju. Ono nešto njima najmračnije. Planira se i film temeljen na knjizi, također u suradnji s redateljem Sedlarom. Isto tako smo odlučili napraviti film po knjizi. Film će se zvati Priče naših očeva, ni oprostit ni zaboravit. Zašto ni oprostit ni zaboravit? Jer je fascinirajuće to da od svih tih 100 ljudi s kojima sam ja radila, kad ih pitam da li imate neki poriv u sebi, znate da vam je neko ubio dijete, znate da vam je neko silovao ženu, da li imate poriv vratiti tom čovjeku osvetu? Što svi mi u nama, sad kad vidite da moje dijete trči po ulici pa da dođe doma i kaže majko, mene ovaj po istu kolupio, nešto se stvori u tebi. Svi oni su rekli ne. Ne možemo oprostiti, ali ne možemo ni zaboraviti. To je fascinirajuće. Autor dokumentarnog filma Jakov Sedlar predstavio nam je tematiku filma kao i poruku koju je bitno prenijeti.
Film govori o Željki Jurić, znači o onoj djevojčici iz Kolone u plavom kaputiću i njenim suzama koje se svi koji su u to vrijeme živjeli, koji su gledali televiziju i cijeli svijet je znao za tu sliku, bila je jedna od najpotresnijih slika uopće u Domovinskom ratu. Ja sam sa Željkom prijatelj dugi niz godina. Prvi put su surađivali 96. godine i 97. godine je izašao film Anđeli rata gdje je Željka bila također glavno lice tog filma. Međutim, smatrali smo da nakon 30 godina od te užasne Kolone koja je bila u Vukovaru u tim danima okupacije tog dijela Hrvatske, da napravimo jednu novu priču da vidimo gdje je Željka danas. Željka ondašnja nije Željka danas. Danas je Željka udana žena koja ima dijete, ima muža, ima svoj posao, radi. I ono što je najljepše u svemu je da je Željka sačuvala svoju iskrenu ljubav i svoju odanost Hrvatskoj. Neovisno o tome što se dogodilo tada, što se događa danas, ona vjeruje i smatra da je jedino Hrvatska vrijedna njenog života i života uopće mladih ljudi. To je ta poruka koja smatram da je vrlo, vrlo bitna i zbog toga smo zapravo i radili film jer znam što ona misli. Dotakao se i buduće suradnje s autoricom Batarelu. Sljedeći projekt koji je vezan za ovu tematiku će se zvati Poruke naših očeva, ni oprostiti ni zaboraviti. Radi se naime o nečemu što je, ja mislim, sramota za nas kao društvo i kao državu, a to je činjenica da nije zabilježen niti jedan jedini iskaz ni jednog od onih preko 8000 ljudi koji su prošli srbijanske logore. I mi sada snimamo ljude koji pričaju svoje priče. To ćemo sačuvati za muzej u Ovčari, za škole po Hrvatskoj da se zna što je bilo, ali ćemo i napraviti jedan dokumentarni film koji će govoriti o tim strahotama koje su prošli ti ljudi. Dobrovoljno braniteljska udruga Stina Pradidova aktivno sudjeluje u promociji knjiga i kulturnih dijela na temu Domovinskog rata. Evo, Stina Pradidova mogu se samo nadovezati na to da smo dobili prošlu godinu županijsku nagradu kao skupnu nagradu kao udruga. Bavimo se isključivo Domovinskom ratu i poraću, istinu o Domovinskom ratu i poraću. Nastojimo da ovako mlađi uzraštaj nauči kako smo stvarali domovinu i kako ćemo je morati sačuvati. Jer rat je stao, završio, ali rat je takav sad u mirnodobnim situacijama da možemo sačuvati domovinu. I zato radimo sve ove promocije. Ovo je nama 19. promocija do sada. Godišnje napravimo 18 do 19, tako da ovo je, ajmo reći, zadnja za ovu godinu. Kulturno-umjetničke suradnje na temu Domovinskog rata poput knjiga i filmova u Hrvatskoj predstavljaju potrebu ljudi sa neispričanim pričama i teškim sjećanjima da njihova svjedočanstva izađu na vidjelo. Ovakvi projekti doprinose njegovanju kulture sjećanja koju Hrvatska, nažalost, obilježava svake godine. U povodu 630. obljetnice početka gradnje Kaštel Sučurca, gradska knjižnica Kaštela organizirala je povijesno, glazbeno, poetsko, likovnu večer. U kuli na Glavici u Kaštel Sučurcu, u povodu 630. obljetnice početka gradnje Kaštel Sučurca, održana je povijesno, glazbeno, poetsko, likovna večer. Večer je organizirana povodom 1170. obljetnice spomena prvog naselja Putalj, koje se spominje u Trpimirovoj povelji iz 852. godine. Povodom 630. obljetnice početka izgradnje današnjeg naselja uz more. Znači, 1392. splitski nadbiskup Andrija Benzi je u predjelu Lučac na morskoj obali podno Putalja sagradio prvu obrambenu kaštelansku utvrdu i oko nje se u sljedećih 100 godina oformio današnji Kaštel Sučurac. Inače, ovo je značajna obljetnica zato što ove godine obilježavamo više obljetnica koje su nekako baš okrugle, pa tako mogu reći kako je 839. u biti selo Svetog Jura koje se prvi put spominje i Putalj koje se prvi put spominje u Trpimirovoj povelji koja je potpisana u Bijačima 852. a u njoj se spominje znači Putalj i crkvica Svetog Jurija u današnjem Kaštelu Sučurcu. 852. je potpisana Trpimirova povelja, 892. Muncibirova povelja. Znači, to su obje dvije okrugle obljetnice i prijepisi, najstariji prijepisi tih darovnica se čuvaju u Kaštelu Sučurcu. Osim toga, 1572. je jedna od najznačajnijih sučuračkih pobjeda kada su se sučurani sami uspjeli obraniti od Osmanlija, jer je te godine upala utvrda na kamenu
koju su branili mletački plaćenici i kako su oni pobjegli, Turci su došli prema Kaštelima, kako je Sučurac uvijek bio prvi i uvijek je bio prvi na udaru. Sučurani su naravno branili svoj Sučurac svim srcem i svom dušom. Upravo je kula na Glavici značajna zbog slavne pobjede Sučurana, jer je iz nje obranjen Sučurac 1572. godine. Istom prilikom u prizemlju utvrde izložena je maketa najstarije kaštelanske kamene utvrde, ali je i otvorena skupna izložba likovnih radova Stari Sučurac, Sučurac u srcu. Slikali smo Sučurac, u stvari Kaštela koja su na nam srcu i živimo Kaštela i želimo da se ovo dalje razvija. Ta ljubav nas je povela da slikamo Sučurac. To je vrlo jednostavno. Ljubav je u pitanju prema selu. Cijelu su večer svojim nastupom upotpunili pučki pivači župe Svetog Jurija, Kaštel Sučurac. Novosti iz Centra za rehabilitaciju Miris Kaštel Novog. Organizirala se humanitarna izložba radova korisnika ovog kaštelanskog centra. Detalji u nastavku. U sklopu proslave Dana grada Trogira u prostoru Muzeja grada Trogira održana je humanitarno-prodajna izložba korisnika Centra za rehabilitaciju Mir. Ovo je prva suradnja Muzeja grada Trogira sa Centrom za rehabilitaciju Mir, a izložba će trajati do kraja studenog. Izložba je rađena po inicijativi naše sugrađanke Tatjane Banić, koja nam se obratila i izrazila želju da organiziramo jednu takvu izložbu humanitarnog karaktera. Mi u muzeju smo rado prihvatili njezinu ideju, eto, došlo do realizacije. Izložba je postavljena, izloženi su radovi koji su oni dobili u vidu donacija, a isto tako su izloženi radovi koji njihovi štićenici izrađuju u suradnji sa njihovim mentorima koji su za to zaduženi. Svakako izložba je, kako sam već napomenula, humanitarnog karaktera, prodajna je izložba, tako da se nadam da će naši sugrađani prepoznati ovu inicijativu. Suradnja s gradom Trogirom predstavlja novi korak u podršci rada Centra za rehabilitaciju Mir. Centar Mir ima puno prijatelja, evo otvaramo i nova prijateljstva. Sad smo dobili novog prijatelja u obliku, u vidu grada Trogira, odnosno Muzeja grada Trogira na čelu sa ravnateljicom, gospođom Fani. Naši djelatnici i neki njihovi prijatelji su, gospođa Tatjana, su došli na ideju da bi bilo dobro da radove koje izrađuju naši korisnici u suradnju s našim djelatnicima, da se prezentiraju ovo vrijeme u gradu Trogiru i uz to umjetnička djela iz likovne kolone koju smo dobili donaciju od Hrvatskog plenarskog društva Kozjak iz Kaštel Sućurca. I tako, evo, došli smo do tu, do danas, do otvorenja. Nadamo se da ćemo ovih 15 dana uspjeti što više sredstava osigurati za korisnike Centra Mir. Centar broji oko 270 korisnika, a njihovi radovi se mogu vidjeti na izložbi. Centar Mir je javna ustanova socijalne skrbi, praktički provodimo sve programe koje socijalna skrb ima, od trajnog smještaja, organiziranog stanovanja, rane intervencije, dnevnog boravka, psihosocijalne podrške, pomoći u kući itd. Trenutno smo negdje na 270 korisnika. Pa mi uvijek, gdje god moguće, nastavimo da naši korisnici budu s nama. U principu želimo da oni žive život isto koliko je god moguće kao i svi mi. Centar ima odličnu suradnju s gradom Kaštela, županijom, a sada i s Trogirom. Pa Centar Mir, nekakav hladni pogon, financira se iz državnog proračuna. Sve ostale stvari, imamo izvrsnu suradnju s gradom Kaštelima, sa županijom Splitsko-dalmatinskom. Kao što znate, svake godine se organizira već 20, evo ove godine će biti 20. turnir, 4 kafića, znači gdje se i to osiguravaju znatna sredstva za naše korisnike. Uvijek ima donatora, sponzora. Štićenici centra su sretni i zadovoljni sa izložbom. Što reći, evo, sami vidite koji šušur, da su prezadovoljni, ipak je ovo njihov dan i rade svoje radovi, su tu, svjesni su da prodaju svoje, da daju nešto ovome narodu, jel? I uz to su zadovoljni šta će ići na picu poslije toga, jer sam im obećao. Idejna začetnica i organizatorica izložbe Tatjana Banić otkrila nam je kako je došlo do izložbe. Pa slučajno sam vidjela njihove radove na internetu, pošto sam ja administrator dosta Facebook grupa, odlučila sam ih osobno posjetiti da to vidim uživo
i svidilo mi se i odmah sam imala ideju da ih malo promoviram, tipa da ih provučem kroz svoje grupe, da ljudi vide da mogu kupiti nešto što je unikatno, vridno, a s time i pomoć ljudima da mogu nastaviti dalje ovako dobro raditi kao što rade. Dugi niz godina bavi se humanitarnim radom, od institucija ne traži pomoć, radi sama. Dugo godina radim, samo nisam nikad bila baš u javnosti. A od kad je počeo ovaj internet i Facebook grupe, osnovala sam svoju grupu, administrator sam 3-4 grupe i dosta sam mislim uključena u sve to. Suradnja grada Trogira i Centra za rehabilitaciju Mir u obliku izložbe korisnika predstavlja hvalevredan projekt pomoći i podrške korisnicima centra. Humanitarni karakter ovog projekta simbolizira duh korisnika koji se kreativno izražavaju te srce građana koji svojim aktivizmom šire dobra djela. Poštovani gledatelji, toliko u ovotjednom izdanju Kronike grada Kaštela. Srdačan pozdrav!